priča za laku noć. Adam Reisel, nepobjedivi Pietro. Tko je barem samo jednom bio na selu, mogao se uvjeriti koliko tamo ima prostora za dječju igru. Na selu djeca ne sjede zatvorena u sobi pred kompjutorima, igrajući se raznim igricama, niti bulje u televizor ili ljenčare u krevetu preslušavajući jedan te isti CD. A bilo da su u dvorištu, na livadi, u šumi ili negdje pokraj rijeke, djeca na selu znaju različite lude i nezaboravne igre. Ponekad i opasne, ali i smjele. Oni se natječu, nadmeću do sita i zabavljajući se bolje i sretnije rastu. U našem dvorištu već 3. se godinu šepurio veliki Pietro. Golubinje siv, s crnim prugama po tijelu, imao je veliku dvodjelnu nazubljenu žarko crvenu krestu, široka krila, oštar kljun i još oštrije kandže na žutim jakim nogama. Nijedan susjedni Pietao nije smio ući u dvorište među njegove kokoši. Naš bi kokan odmah ljutito poskočio, zajapureno raširio krila, trčao bi u krug i nepoželjna gosta udarao kljunom i oštrim kandžama. Zalutali neznanac od iznenađenja i straha preskakao bi ogradu i bježao u koprive. Da, bio je strašan i zato ga nazvah nepobjedivi. Tada niti ni slutio nisam da sam u imenu pogriješio. Sličnog pjevca imao je i Iva Jakin. Čini se bio je još jači. Tamno crvenog perija s plavčastim tonovima koji su se presavijali na dugu vratu i na kitnjastu repu. Kljun mu je bio velik, zavinut i oštar, a noge snažne i visoke. Nazvao sam ga Plameni vjetar jer ponosno i oholo izdiže glavu s velikom kresnom, šepuri i se nitko mu ne smije prići. Baš nitko. Ugrizao bi ga odmah za nogu ili bi pak skočio u lice, izudarao kljunom ili izgrebao oštrim kandžama. Zato sam mu i dao veličanstveno ime, Plameni vjetar, jer poput vatre sve pali i ruši pred sobom. Najveći je i najjači. Najjači? Da. Nije nego... Nitko ga do sada nije pobjedio. Nitko. Pa onda ga donesi u Krivićev šljivik pa da vidimo tko je jači. Taj tvoj Plameni ili moj nepobjedivi? Tvoj Pietao je najobičnija kokoš. Pazi da ti ne ostane bez perja. Kad mu bude gusto, spustit će krila i kliznuti ravno u koprive. Ma jesi siguran? A misliš da se ja bojim tvog kređlana? Lako mu se šepuriti pred krdlicama. Vidjet ću ga kad stane pred moje gorijaša. Samo ga ti donesi. Dogovoreno. A kakva je oklada? 5 sladoleda i 2 velike lubenice. Dobro. U nedjelju u 11 sati u Krivićevu šljiviku. Za borbu protiv Jakinova Pietla valjalo se dobro pripremiti. Sljedećih dana satima sam uvježbavao svog nepobjedivog. Dirao ga štapom, podbadao, izazivao, ljutio, samo da bi se što više kočoperio. On je poskakivao, ljutito udarao kljunom, širio i lamatao krilima i sve jače zabadao svoje kandže. Želio sam da bude još brži, još ljući i još energičniji. Hranio sam ga probranim zlatnim zrnjem kukuruza i pšenice. Ujutro, u podne i uvečer. Baš ste vi dječaci budale. Mogli ste se trkati s kornjačama, žabcima, puževima, a ne pijetlovima. Nego čuvaj se ti Jakinova Pietla. Kad ugleda nešto crveno poludi, izgrebat će ti lice, u oko će ti skočiti. Upozoravala me je Višnja iz Madarova sokaka. No oklada je pala i jedva sam čekao nedjelju. Te noći dugo nisam mogao usnuti. Stalno su mi pred očima se vrtjele slike s vatrenim krilima, višnjenim očima, rasutim perijem i njezinom crnom raspuštenom kosom. A ujutro je trebalo uhvatiti nepobjedivog. Stajao je na dudu i ni makac.
Morao sam ga štapom potjerati, pa se onda poput vješta vratara nogometne momčadi baciti i čvrsto ga prigrliti. Svezao sam ga tankim užetom za noge, odnio u staju i prekrio ga pletenom košarom. Tako ću ga čuvati do početka borbe, rekao sam u sebi. U Krivićevu šljiviku, kao da je već cijelo selo bilo na okupu kad sam stigao sa pijevcem pod pazuhom. No moj nepobjedivi iznenada se uskomešao. Počeo se tresti, a mene obli hladan znoj od zlosutnih misli kako ništa neće biti od njegovih snažnih krila i ljutog skoka. Ajde, šaputao sam mu, šta čekaš, napadni prvi, dokaži da si nepobjedivi. Ajde, bodrio sam ga. Pogledaj, plameni vjetar je spreman, uzdignuo je glavu i raširio krila, spreman je na skok, a ti tukni ga, napadni, šta čekaš? Ali moj se pijetao, međutim, poput preplašene prepelice u žitušću čurio između mojih nogu. I to je, čini se, predugo trajalo. Jakinov pjevac iznenada skoči i krenu u napad. Umjesto da je zakvačio mog pijetla, ustremio se točno na mene. Kljunom i kanđama grebao je moje ruke i lice. Iva, poduzmi nešto, Iva, pobjedio si, predajem se, Iva! Baš te dobro izgrebao. Idemo do bunara. A gdje je on? Tko? Onaj moj Graoran. A kada je Iva Jakin štapom potjerao svog pijetla, tvoj nepobjedivi šmugnuo u koprive. Zašto sam mu uopće i dao ime nepobjedivi? Nije ga zaslužio. Što je to s tobom, dijete? Pao sam s trešnje u vinogradu, pukla grana i ja s njom u ostrugu i šikaru. A mogao si se slomiti, dobro si još i prošao. Rekla sam ja, Jakove, da tu staru trešnju treba izvaditi, a ti ne slušaš. Umalo da nam unuk ne strada. A ove godine ću to i učiniti. A možda već i sutra. Djede, ajde uspori malo. Vruće, a? A evo, stigao smo. Gdje? Pa do tvoje trešnje. Ali ne vidim slomljenu granu. A kud si s njom? Bacio sam ju u bagremik. Čudno. Na stablu se ne vidi da je bilo slomljeno. A djede, mene je ogrebao pijeta. O čiji pijeta? A kako čiji? Naš. Htio sam ga potjerati iz duda, on se ljuti tu ustremi na mene. A i... mogu ti je oko izbit. Pokazat ćemo mi njemu. Završit će on u loncu. Nisam mogao priznati svoj neuspjeh. Zarekao sam se da ću se pijetlu osvetiti. Postićeš, kume. Nema ti više kukuruznog zrnja, kukavico, ništa od tvoje hrabrosti. Zavukao si se ko miš u rupu, ni da se pomakneš. Umjesto da Jakinova plamenog ščepaš za vrat, da mu raščupaš rep, ti u prve koprive. Ništa ti više neće pomoći, ne igraš više za moj tim. S kim ti to razgovaraš? Komu prijetiš? Onom tamo gubitniku. Pa on te i ne sluša. Pogledaj kako je samo važno izdignuo kitnjasti rep, a kokoši veselo kokodaću oko njega. A briga njega za tebe. A nikad ga više neću voditi na borbu s pijetlovima. A pa i bolje ti je, jer sljedeći put mogao bi ti ostati i bez oka. Misliš? Ajde, daj, ne ljuti se. Idemo do rijeke da se dobro iskupamo i ohladimo. I točno, nikad više nisam sudjelovao u borbi pijetlova, ali sam zato sve češće bio s Višnjom i s djecom iz sela pronalazio nove igre i zabave. Jer, mali i veliki moji, na selu igrama nikad nema kraja. Slušali ste priču Nepobjedivi pijetao Adama Rajzla. Igrali su Filip Juričić, Matija Prskalo, Marko Torjanac, Pero Juričić i Marina Nemet. Tonska realizacija
Anka Savić. Glazbena urednica Melita Jambrošić. Dramatizacija i režija Dubravka Zrnčić-Kulenović. Urednica Meira Vindakijević. Hrvatski radio, program za djecu.